Dobar dan i dobrodošli u novi video. U ovom videu saznajte šta je to namjerna jednostavnost i zbog čega biste je trebali malo istražiti. Ako vam se ovaj video svidi, naravno pritisnite like i pridružite mi se pritiskom na dugme subscribe. Ostanite sa mnom. Namjerna jednostavnost uključuje pojednostavljivanje života po izboru, a ne iz potrebe. To znači da postavite plafon svojim žudnjama. Ne neophodno zbog toga što morate, već zato što hoćete. Vidite mudrost i potencijal za mir u postavljanju plafona svojim žudnjama kako biste mogli uživati u onome što već imate. Pojednostavljivanje života oslobađa vam vrijeme, novac i energiju tako da možete imati više svega toga za sebe i svoju obitelj. Mnogi ljudi, i ja sam jedna od njih, su zaključili da je držanje koraka sa društvom i nastavljanje trčanja u dobro poznatom točku preopterećujuće i kontraproduktivno, pored toga što je stresno i zahtjeva mnogo vremena. Mnogi od nas učaurili su se u naviku stalno narastajućih želja, potreba i žudnji. Čini se da mnogi od nas vjeruju da je više bolje, više stvari, više uraditi, više iskustava i tako dalje. Ali, da li je stvarno tako? U nekom momentu postanemo toliko zauzeti da nas to sprečava da uživamo u svakodnevnom životu. Čini se da je svaki dio našeg dana isplaniran i rezerviran za nešto. Kada radimo neku aktivnost, mi smo više fokusirani, zainteresirani za ono što je sljedeće nego ono što trenutno radimo. Također, većina nas čini se da želi ljepša kola, bolje mobitele, veće stanove i više stvari. Čini se kao da je naša težnja za više nezasita. Ponekad pojednostavljivanje života može da podrazumijeva velike preokrete kao što je da biramo da živimo u manjim jeftinijem stanu umjesto da se patimo kako bismo otplatili veći. Ova odluka može na život učiniti manje stresnim jer će biti mnogo lakše platiti režije, platiti kiri. Drugi česte odluke podrazumijevaju jednostavniju ishranu, davanje, dijeljenje odjeće drugima ili odbijanje nekog većeg broja mogućnosti za posao. Dakle, ideja je naravno da donesete odluke koje unapređuju vaš život u smislu činjenja života lakšim, odnosno manje kompliciranim. Imati manje stvari, znači imati manje stvari o kojima trebate voditi računa, manje stvari o kojima trebate razmišljati, manje stvari koje trebate plaćati, manje stvari koje trebate činiti čistima. Isto tako, sve što kupite na kredit je stavka više koju treba otplaćivati, znači svaki račun mjesečno više. Imati kuću sa baštom podrazumijeva baštovanstvo i vrijeme da se starate o njoj i tako dalje i tako dalje. Ono što trebate shvatiti, namjerna jednostavnost nije odricanje od svega što imate. Naprotiv, jasno je da postoje određeni slučajevi u kojima sticanje, a ne oslobađanje od nečega, vaš život čine jednostavnijim i manje kompliciranijim i lakšim. Namjerna jednostavnost nije uh, jedna odluka, niti podrazumiva namjerno siromaštvo. Znači, vi možete voziti skupa kola, a i dalje biti privrženi jednostavnosti. Možete voljeti i uživati u lijepim stvarima, a opet nekako biti privrženi i uživati u tom jednostavnijem načinu života. Ključ je iskreno procijeniti što je zaista važno u vašem životu. Ako biste željeli malo više vremena, ako biste željeli malo više energije, ako biste željeli malo više smirenosti, ja vas ohrabrujem da ovo pitanje istražite onako malo dublje. Prijedno pitanje razmislite o ovome, a ja se nadam da se vidimo u sljedećem videu. Ćao.